Evo, litra vina, litra znoja, jel može to, Duško, tako? Pa, onaj ko dolazi iz Dalmacije i ko je vidio taj kamen u kojem raste ta vinova loza, možda i više. A kako je to s pjesmama? Sa pjesmama je, ako pjevaš od srca i ako daš sve od sebe, litre u potocima znoja. Potoci znoja. Evo, dragi gledatelji, podsjećamo vas, naš današnji glazbeni gost je Duško Lokin, čovjek koji je već 40 godina na hrvatskom glazbenom nebu. I već smo ranije spomenuli, svi vi koji ste vjerno ostali pred malim ekranima, dijelimo njegov nosač zvuka, Duško Lokin, Lipa pisma dalmatinska. Tako je. To su lijepe pjesme dalmatinske sa splitskih i nekih drugih festivala, uobličene u neke nove aranžmane, uglavnom zadnji moj nosač zvuka. Zadnji nosač zvuka, 10 pjesama, posljednja je Jedna žena čeka broj. Pa, nezaobilazna. Inače, omiljena pjesma Duška Lokina. Duško, za ovu godinu što ste još pripremili? Pa, idem na jednu turneju u Australiju, Kanadu, ali pripremam ono ljetnu turneju i 3 festivala, ali što je najbitnije, evo, hoću da cijelo hrvatsko gledateljstvo, pučanstvo zna, s obzirom da je Đorđe Noković, moj pokojni prijatelj, bio onaj koji je mene stvorio, to moram reći, i mnoge moje kolege, pjesmu koju je posljednju napisao za mene, ja je imam, čuvam je za ili CMC festival, ili splitski, ili zadarski, ali uglavnom tu pjesmu ću otpjevati i odznaniti i to će biti, rekao bih, jedan moj oproštaj poslovni od mog velikog prijatelja i dragog čovjeka, Đorđa Novkovića. Još se niste odlučili na kojem ćemo je festivalu čuti? Tamo gdje je primjer, rekao sam. Dobro, to vam želimo svu sreću, ali imate i još pjesama, govorite o 3 festivala, imate li samo jednu pjesmu ili su i 3 pjesme? Ne, imam i 3 pjesme, ali u svakom slučaju ovo će biti ono pjesma koja mi je najvažnija i koji će gurati na svakom od festivala, pa tamo gdje prođe, onda ću ja odlučiti gdje ću pjevati. Maj, mi ćemo morati pomoći, izvršiti ovaj pritisak, proći. Proći negdje. Čim se ja pojavim ovako u kadru, oko 9 sati, tu smo, na kraju smo. Vrijeme još samo da pozdravimo, dragi gledatelje. U nadi da ste bili zadovoljni našim današnjim druženjem, pozivamo vas da i sutra budete uz Dobro jutro Hrvatska. I pišite nam pohvale, to uvijek dobro dođe. Možete kritizirati, naravno. Duško će nam otpjevati za kraj. Neće do duše Dobro jutro Hrvatska, ali će pjevati Dobro jutro Dalmacija. Izvoli. Cijenjeni gledatelji, naših 130 minuta primaknulo se kraju. Lijep pozdrav, Duško Lokin za kraj, Dobro jutro Dalmacijo i ugodan dan cijela Hrvatska. Ugodan dan, Duško, izvoli. Doviđenje. Krenj, dečki. Ne znam što je na tvom nebu osim sunca što me grije. Svitlo moje, svitlo tvoje, te li poteni i gdje nije. Dobro jutro svima i svaki mir ka mio. Dobro jutro moje more, dobro jutro Dalmacijo. Život volim skitat, volim pivo i kup. Volim i Bog znade, volim južnjački. Sve što volim nikom ne dam, branim ajdučki. Sve što volim nikom ne dam, branim ajdučki. Ne znam što je na tvom nebu, osim zvizda je sjaju. Svitlo moje, svitlo tvoje, Oldione li pozdaju. Dobro jutro, mili mali, svaki mi je kamen mio. Dobro jutro, moje more, dobro jutro, život volim skitat, volim divojku, volim
Bog znade. Volim južnjački, sve što volim nikom ne dam, branim ajdučki, sve što volim nikom ne dam, branim ajdučki. Volim more, volim kamen i Dalmaciju, volim život, volim skita, volim divojku, volim, volim i Bog znate, volim južnjački, sve što volim nikom ne dam, branim ajdučki, sve što volim nikom ne dam, branim ajdučki, drđeni tam.